Pita Perin sin Marko baku, je li čula da Jadran oplakuje Marinu? Ajme, što je se dogodilo? Nije valjda umrla. A možda ga je ostavila? Ajme, pričaj, što se to dogodilo? I koji Jadran uopće? I koja Marina? I što me uopće opterećuješ tuđim mukama? Ko da mi mojih nije dosta? Polako, bako, što si se uzburkala? Što bi se dogodilo? Niti je tko umro, niti je tko koga ostavio. Samo sam te htio podsjetiti da Jadransko more oplakuje Marinu, mjesto kod Trogira. Ma vidi ti njega, mene našao motati, čačino dite. Ma ne, bako, samo sam ti htio otkriti dvije riječi s istim naglaskom, ali različitim značenjem. Oplakivati, dugouzlazni na trećem slogu, znači plakati za kim, ali i udarati o obalu, zapljuskivati. Ko te ja zapljusnem, oplakat ćeš ti meni.